Adimanski šarti. Amen to bila. Ja vjerujem jednog Boga koji vječno stalno živi, koji stvara i rastvara i kojem se čovjek divi. Vemelajketihi, vjerujem sve meleke za čovjeka nevidljive, koje Bogu vječno služe, vječno mole i vječno slavi. Vekutubihi i vjerujem Božje knjige, u njima su mude riječi i istine jednog Boga što nas vodi vječne sreće. Verzulih i vjerujem sve poslanike, koje je posla sve moguće cijelom čovječanstvu da sprave vjer uči. Velijemil ahiri i vjerujem dan suđenja, kad će griješni čovjek stati pre svevišnjeg dvojca Boga koji će mu sudbu dati. Vebel kaderi, harihi, vešerihi, minala, hitala. I vjerujem sve tako što se kreće i biva voljom samogućeg Boga kojeg nestat neće. Odlično, odlično, super.